radnici i dragi umirovljenici. Za početak ja bih da sad još jednim većim pljeskom pozdravimo naše glazbeno društvo Spinčići koje od često jutro budi cijelu Kastavštinu, ali Grobnišćinu, a i u Matulječe koliko čujem. A onda drugi pljesak da vidimo koliko dobar i koliki pljesak su zaslužili kuhari za fažol. Po ovome će se glazbeno društvo morat potruditi druge godine više. Jako mi je drago da smo danas opet ovdje, da se družimo, da jednu ovu tradiciju od 1. maja u Kastvu obilježavamo i nećemo danas puno nekih političkih govora. Ja znam da svi vi ovdje želite samo od svoje plaće dobro radit i uredno i lijepo živjet, a kad uđete u mirovinu da od onog što ste cijeli život radili i dali dio sebe možete uživati. I jednostavna je formula i to moramo raditi. Nema više onih sa radio postaja bombardiranja koliko je ljudi na birovu. Danas radnika fali, ali tek to je prilika da one uvjete koje imamo na poslu podignemo na višu razinu i sad kad ljudi fali da postavimo dobre uvjete.